Srećna! Pozdrav svima! Dobrodošli u moj novi video. Nadam se da ste dobro, nadam se da ste sretni, da ste zdravi. Evo, napravila sam si fini čajić od kamilice i ružmarina. Ružmarin je iz našeg vrta i stvarno, evo, mi je super i zdravo i volim čaj i hladno je, tako da mi baš i jako paše. Isto tako, ono što volim napraviti i što sam danas ujutro radila je napravila sam si financijski plan za sljedeći mjesec. Prije koji dan smo napravili muž i ja financijski plan za drugi mjesec, pa sam si uzela evo danas malo vremena i izradila financijski plan za treći mjesec. I ono zašto to radim, definitivno je veliki izazov proći mjesec, a da nismo u velikim dugovima. Također, kod nas u našem domu moj muž radi, ja ne radim, ja sam kućanica, tako da živjeti na jednoj plaći je poprilično izazovno i teško, ali svjesna sam da u ovom trenutku našoj obitelji zaista treba to da sam ja kod kuće i da brinem za dom, da brinem za djecu. Evo, iskreno malo smo se bili pogubili tamo 12. mjesec, pali smo u dosta onako dugove, nismo baš poplaćali račune, tako da smo odlučili da ćemo si raditi te financijske planove. Jako nam je to pomoglo kad sam to radila, jer definitivno smo se mogli izorganizirati i vidjeti koliko smo stavili sa strane, šta nam se treba za sljedeći mjesec, koji su nam planovi. Isto tako ono što radimo je godišnji financijski plan. Na primjer, ne znam, trebali bimo raditi male adaptacije u našem domu, tako da sam to stavila na papir. Također, voljeli bismo ići na neki put na par dana, tako da su to nekakvi planovi na godišnjoj razini. To su malo veći novčani izdaci, što isto tako volim staviti na papir, da znam, da se nekako orijentiram i otprilike kada bimo šta mogli napraviti i ostvariti. Ali što se tiče mjesečnog plana, evo to sam ovako tu stavila. Evo, financijski plan i budžet sam napravila danas za treći mjesec. Na koji način, evo, ja volim štediti kao mama kućanica, kao osoba koja ne radi, je da definitivno gledamo da svaki mjesec ostavimo nekakav minimalni iznos sa strane kako bi to prenijeli na sljedeći mjesec. To je nekakav budžet koji se ne troši i koji je za hitne slučajeve. Na primjer, kada se desi da imamo stvarno težak mjesec gdje nemamo dovoljno novaca za platiti račune ili čak za hranu, uzmemo iz tog budžeta. Tako da uvijek gledamo da sa strane svaki mjesec pustimo određeni iznos novaca za taj jedan hitni budžet. Isto tako, ako ne trebamo, ne troši se iz tog budžeta, nego se koristi za kad idemo na nekakav put ili izletić, tako da uvijek znamo da imamo sa strane određenu svotu novaca. Isto tako, ono što ja volim raditi je da tako te siću, kako bi se reklo, ne, euro, 2 eura, 50 centi, ovisno o tome koliko mogu, da si svaki dan ostavim sa strane. Svaki dan, tako kad se vratim iz trgovine, ako vidim da imam 2 eura, 3 eura, 1 euro, stavim to u tu moju torbicu. Ne više od toga, gledam da nije više od 5 eura, tako da ne opterećujem obitelj, i onda si te iznose koje skupim na kraju mjeseca gledam da si platim teretanu. Također, evo, prošli mjesec sam si platila nokte na taj način jer sam si skupila dovoljno da si mogu otići i napraviti si nokte u salon, jer nekako gledam da te neke moje stvari koje volim raditi za sebe ne opterećujem previše obitelj. Također, evo, ne znam, nastavila sam u trećem mjesecu je moj rođendan,
tako da to nekako imamo u planu. Također sam stavila da bi voljela ići na jedan jednodnevni izlet, tako da to je sve u tom budžetu i onda taj drugi mjesec gledamo da uštedimo za te naše nekakve želje za treći mjesec. To su sitne stvari, nije ništa revolucionalno, teško je, full je teško. Evo danas išta uštediti, ali moguće je. I možda te neke male stvari, male sitnice koje radimo dnevno, svakodnevno kroz život nam mogu pomoći da ipak se ne trebamo odreći previše toga, nego da gledamo da se skupimo i da uživamo u životu koliko je moguće. Stvarno bih voljela biti realna i ne sad reći o super nam je, imamo, kad često puta stvarno nemamo, ali evo baš kao što piše u Bibliji, trebamo biti zadovoljni kad imamo hranu, kad imamo odjeću, jer nismo gladni. Evo nismo gladni, moja djeca nisu gladna i to je ono što je najbitnije. I gledam, inače sam osoba koja se ne volim previše žaliti. Volim u svakoj situaciji naći neke pozitivne stvari, stvari za koje bi bila zahvalna i čak u toj teškoj financijskoj situaciji kažem hvala ti Bože, evo što imamo odjeću, što moja djeca nisu gladna, što imamo hrane da se dobro najedu. Možda nemamo za nekakve izlete, za ići na kave, ali moja djeca nisu gladna i to je ono što zaista mogu biti zahvalna Bogu. I stvarno bih voljela vas ohrabriti da možda i u teškoj financijskoj situaciji ajmo naći nešto, bilo šta, da budemo zahvalni, nešto što će nas tjerati naprijed. Naprimjer, ne znam, danas imam što za jesti. Možda nemam za neku veliku špežu, ali imam za neki skroman obrok. I za to isto tako treba biti zahvalan. I možda kroz svakidašnji naše obaveze gledat da što više uštedimo, da možda neke stvari koje stvarno nam ne trebaju i nisu neophodne, da se možda toga odreknemo, ili da evo kao ja što radim, da možda evo euro, 2 svaki dan si stavim sa strane za te neke moje stvari koje volim za sebe napraviti, da ne opterećujem evo kućni budžet. Paketići, odjeća, tog sam se isto odrekla. Ne moram si kupovati stalno neku novu odjeću, stalno neke pakete naručivati, jer to stvarno evo nije potrebno i to je iskreno evo i luksuz, tako da to mi ne treba, ne trebaju mi stalno neke nove stvarčice, nove šminkice, nove kremice, nova majica, nova odjeća, nove cipele, imam dovoljno i tog isto tako sam se odrekla u smislu ne da više nikad to neću, nego ne moram toliko često. Isto tako ne kupujem više te dekoracije za kuću. Moj muž kaže, Ivka, imaš komunalno. Tamo stvarno nađem jako lijepih tako starinskih stvari koje zapravo i ne mogu kupiti, a i da idem negdje tu kupiti jako bi puno koštalo. Tako da evo, svako malo odem tamo pa da vidim da mogu nešto reciklirati, nešto obnoviti i evo na taj način štedim. Isto tako gledamo da si mi pečemo kruh tu kod kuće, da ja pečem keksiće kod kuće, da ne kupujem te stvari jer su em skupe, em je zdravije kad ja to napravim kod kuće. Znači sitnice, ali puno to znači na kućnom budžetu. Evo, voljela bih vas ohrabriti, nemojmo se žaliti, ajmo u akciju, ajmo štediti, ajmo naučiti da možda neke stvari se trebamo odreći, da nam ne treba brdo toga i ajmo zaista evo uživati u životu i biti zahvalni za svaku sitnicu pod navodnicima, za svaku stvar koju nam Bog daje, jer zaista jesmo blagoslovljeni. Vratili smo se iz grada i uživamo u potpunom suncu, baš je lijepo vrijeme. Da. Za mene, a ovi mali za tebe. Hvala ti.
Navečer sam napravila zdravi i brzi kolač, a recept sam našla na Instagramu. Potrebne su nam 2 banane, zobene pahuljice, onda maslac od kikirikija, ja sam ovo kupila u Lidlu, i također čokolada za kuhanje ili crna čokolada. Stavimo 2 banane u posudu i onda ih dobro zgnječimo. Zatim stavimo 2 do 3 čaše zobenih pahuljica. Isprva sam stavila 2, ali onda sam vidjela da je ipak bi bilo bolje da stavim još 1, tako da ja bi iskreno preporučila 3. Puno je bolje i bude onako gušća smjesa. Također stavila sam 2, ja bi isto preporučila 2 do 3 žlice maslaca od kikirikija. Žao mi je da nisam uzela onih 100% kikiriki, ali dobro, nema veze, i ovo je ispalo jako fino. Zatim se to lijepo promiješamo da bude onako gusta, kompaktna masa kako bi se mogli raditi i oblikovati keksići. Zatim sam stavila čokoladu za kuhanje i malo sam ju onako usitnila sa nožem. To sam sve stavila u smjesu i ponovno sve to promiješala i to vam je to, smjesa je gotova. Onda sam oblikovala u onako keksiće, malene kolačiće. To se stavi peći u pećnicu na 150 do 200 stupnjeva jedno 10 do 15 minuta. I evo ga, keksići su ispečeni i moram priznati da su izvrsni. Recept je sa Instagrama i ne mogu i dalje vjerovati da je to toliko ukusno, zdravo, ukusno i slatko. Ljudi moji, keksi su uspjeli. Iskreno, malo mi je bilo strah da li će isto što je sa Instagrama u stvarnom životu biti dobro. Odlično je. Mama, ne gledajte kako je dobro. reci, to mi je strana boli, jer malo joj nije dobro, reci to. To je dobro. Mislim, moja djeca to ne vole jer nije tradicionalni kolač. Ali tatica voli. Ali moj muž je rekao da mu je jako dobro. Nije muž. Preporučam. Napisat ću dole recept. U svakom slučaju ako želite probati to napraviti. Slatko, ali zdravo. Odlično. Ok, hvala vam svima što ste gledali ovaj vlog, nadam se da vam se svidio i definitivno preporučam da probate napraviti ove super ekstra jednostavne i fine kolačiće. Želim vam svima blagoslovljen i sretan dan ili večer i nadam se da se vidimo u sljedećem vlogu. Bye!